što je uključeno u dijagnosticiranje psiholoških poremećaja. Psiholozi i psihijatri koriste intervjue, testiranje i ponekad skeniranje mozga kako bi utvrdili da li netko pati od mentalne bolesti. Obično ako pacijenti traže pomoć u vezi s određenim simptomom ili problemom, oni će biti kooperativni i dijagnoza psihičkih poremećaja je relativno glatka. U drugim slučajevima Psiholog će morati biti pomalo detektiv, sortirajući informacije dobivene evaluacijom. Iako je većina methoda procjene prilično učinkovita prokus da se uzme u obzir kultura osobe ili da se oslanja isključivo na intervju može dovesti do pogrešne agnoze. U početku, psiholog će dobiti povijest bolesti i postaviti pitanja o pacijentovim brigama. Važno je da kliničar dobije temeljitu povijest bolesti kao i psihološku te da sazna koji lijekovi pacijent uzima. Psiholog će pažljivo slušati obrazce u pacijentovim odgovorima i opisane osjećaje i misli koje mogu upućivati na dijagnozu psihičkih poremećaja. Izgled i ponašanje pacijenta također će se pažljivo pratiti. Osoba u nevolji koja izgleda neuredno sa lošom higijenom ili neobičnom odjećom ne može se brinuti za sebe. Schizofrenija i drugi psihotični poremećaji često uzrokuju da bolesnici pokažu ravnomjerno djelovanje, ili umirujuće ponašanje, te obrazce misli i govora koji se obično ne nalaze u zdravim ljudima. Zlouporaba tvari je poseban problem koji također može uzrokovati ove simptome i zahtjeva vrlo specifičan tretman. Pacijent koji nije u stanju izraziti što mu smeta može biti kandidat za daljnje medicinsko i psihološko testiranje. Diagnostički i statistički priručnik za mentalne poremećaje, dijagnostički i statistički priručnik, često ažurirani priručnik. Obično se savjetuje kako bi se riješili simptomi koji mogu ukazati na određeni poremećaj. Testovi kao što su multiprasic Personality Inventory, MMPI, Tematica Perception Test, TAT i klasični Rorschach-Inkblot test procijenjuju subtilnije obilježje osobnosti i psihopatologije. Nakon što se postigne dijagnoza psiholoških poremećaja, psiholog može započeti ili preporučiti tijek liječenja obično uključuje terapiju a ponekad i lijekove samo intervjui nisu pouzdani pokazatelji u dijagnostici psihičkih poremećaja bilo je slučajeva optuženika u kaznenim predmetima koji su bili u stanju uvjerljivo lažirati bolest kroz početne procjene sve dok temeljitija analiza nije otkrila njihove pokušaje Uski fokus na biologiju i biokemiju može uzrokovati da kliničari pogrešno protumače simptome koji imaju kulturni ili vjerski element ili uzrok. Određeni genetski poremećaji također prevladavaju kod ljudi s određenom baštinom.